Vlasništvo Muja Geselmana, svih Zlatanja, vlasništvo Omića i Sanskog mosta. Ali opet oni su to i dokazali. Vidim da se priđi malo bijeli ti Adis, Mujo je prišao već. Navija za Muju. Svijetli bik je bik Zlatanja, vlasništvo Adisa Omića i Sanskog mosta. Tamni bik je bik Rudonja, vlasništvo Muja Geselmana iz Sanice. Teško ih je privoliti na borbu, obzirom stvarno su imali. Idemo aplauzom, ovo je Grmeć 2003, ovo je kategorija finale, Zlatanja.
Zlatelja protiv Rubinje. Hajde Zlatelje! Zlatelja Adisa Omića, Rubinja Mujege Selmana. Hajde Zlatelje! Hajde Zlatelje! Hajde Zlatelje! Aj Rudan! Ova bika su došla. Teško, vrlo teško. Hajde Zlatelje! Go!
pozivam na konačni obračun. Ovde mora neko da iskoči. Sve je još uvijek u igri. Ovo se rijetko viđa. I sve ostale koje su do sada bile, bile su izvrste. Komplet dan je zadovoljio prvirljivu publiku. Ćete vidjeti na kraju sportiste Muju i Adisa kako se oni rukuju. Nebitno je ko će pobijediti. Čuvajte se tamo, kapi, čuvajte se s desne strane. Čuvajte djeco koji ih ima tu. Ide aplauz, šta se čeka?